krećemo. Dobar dan, dobrodošli u još jedan na portalu Otvoreno. S nama je danas gospodin Renato Petek, nezavisni zastupnik i predsjednik kluba nezavisnih zastupnika u Gradskoj skupštini. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, lijepi pozdrav svima. Hvala lijepa na pozivu. Nedavno ste ocijenili kako je Sljemenska živčara postala biti najveći simbol vladavine Milana Bandića u gradu Zagrebu. Kako financijski, tako i estetski, jer i arhitekti sami i struka kaže da je žičara prenapadna, da je u prostoru izgleda užasno, prevelika je. Međutim, nije samo ta financijska, nije samo taj estetski problem, ona je financijski jako veliki problem. Dogodilo se upravo ono što su svi upozoravali, dakle sad 100 milijuna kuna, žičara je pretplaćena, ne zna se kako, ne zna se za koga, ne zna se zašto. Stvari postaju sve jasnije. Što se žičare tiče, upozoravao sam na to i ranije kada sam prije 10-ak mjeseci predstavio ugovore, odnosno anekse na sve osnovne ugovore prema Pioniru, prema Doppelmayeru. Dakle, Pionir je gradio zgrade, objekte, temelje za stupove. Doppelmayer je osigurao opremu za žičaru, gondole, žice i ove tipske objekte koji su sastavni dio same žičare. Žičara je trebala biti jedan od glavnih aduta Milana Bandića, a sada se pretvorila u jednu veliku aferu zbog toga što se kao i na dosadašnjim velikim projektima dogodilo slično. A to je da su se potpisivali dodatni aneksi ugovora na osnovni ugovor koji je bio najpovoljniji tada na javnom natječaju i to je osvojila tvrtka GIP Pionir koji Milana Bandića i onako povezuje u vlasničnom smislu s gospodinom s kojim gaji prijateljstvo 30-ak i više godina, što su i sami govorili prilikom potpisivanja ugovora. Milan Bandić je živi u stanu koje je gradila ta tvrtka. Ta tvrtka je zgradom mijenjala zemljište više puta. Bile su razne istrage oko toga, nije se daleko stiglo. No, interesantno je da je dakle, najbolji ponuđač tada dodatno osigurao na 300 milijuna kuna osnovnog ugovora bez PDV-a 90 milijuna kuna, što je maksimalni zapravo iznos da se ne bi poništavao taj javni poziv. Dakle, zakon ograničava da se aneksima ne smije preći tih 30% osnovnog ugovora. Oni su došli do 29,5%. No, sama žičara je simbol Milana Bandića u tom kontekstu što i onako smatram da se tako loše upravlja i gradom, pa se onda ne može niti bolje upravljati samim projektom, tako velikim projektom za grad Zagreb kao što je izgradnja ovog objekta. Stoga su sada cijene umjesto sa tih 500 i nešto milijuna kuna, koliko se smatralo da u početku će koštati, s PDV-om prešle sigurno već 800 milijuna kuna. Ne zna se točno na koliko je faktura platio ZET PDV, s obzirom da ZET ima onaj ulazni PDV, postoji mogućnost da za jedan dio računa se dakle uštedjelo. Ne? Na biti mi ne znamo, javnost ne zna, pa ni vi iz Gradske skupštine koji bi biti trebali najprije znati, mi ne znamo ni što je točno dodatno ni ugovoreno, ne znamo ni cijele financijske podatke, ne znamo odakle krediti, odakle će se plaćati krediti za žičaru. Dakle, to Milan Bandić uopće nije podastrio javnosti, nikakav račun. Stoga sam u studenom kao predsjednik kluba založili smo se da prije početka puštanja u promet Milan Bandić obrati zastupnicima i predložio sam zaključak da mora donijeti račune i sva obrazloženja vezana za taj projekt kao jednu ocjenu kako se on provodio. I uz podršku HDZ-a i cjelokupne oporbe taj zaključak je izglasan, tako da na sjednici 8. prosinca to će biti točka dnevnog reda. On mora doći, podastreti sve podatke, obrazložiti povećanje cijena za koje sada znamo da postoji, koliko je ono. Mi ne znamo ukupnu cijenu svih onih 4 faza žičara kao što ih je on predstavio, jer gradnja žičara je samo jedna od faza. Prva faza je bila uklanjanje stare žičare, što je također radio GIP Pionir. Druga faza je bila izgradnja tramvajske pruge od Mihaljevca do Dolja kako bi se niskopodni tramvaji mogli uspeti do Donje postaje, što još uvijek ne uspijevaju i dalje vozi stari tramvaj već godinama, iako je pruga sanirana za skoro 25 milijuna kuna prije 2, odnosno 3 godine.
I četvrta faza su ovi svi okolni popratni objekti, otkup zemljišta za parking nasuprot donjoj postaji i sve ono što je zapravo vezano na žičaru, razni priključci, i tih radova je preko 90 milijuna kuna sveukupno. Dakle, 3 faze žičara i sama žičara, a sveukupno, dakle, sada smo na 709 milijuna kuna, to je najprecizniji iznos bez PDV-a. I u to sam uključio tih 112 milijuna kuna kamata što ćemo na kredit morati vratiti u sljedećih 15 godina, no to ZET neće vraćati, nego će vraćati direktno grad Zagreb. Dakle, ovo je nažalost novi projekt, nova afera Milana Bandića. Ali u biti grad Zagreb za upravitelja žičare Sljeme stavio ZDO, koji je preuzeo i obvezu financiranja kompletne investicije. Što znači to za ZET? Znači oni sad, evo, karte se ne prodaju, idemo u novi lockdown ili nešto slično lockdownu. U biti jedna od glavnih pretpostavki toga je da se smanji broj ljudi u javnom prijevozu, ljudi neće kupovati karte. Od čega će se to onda, to možemo očekivati, znači kroz sljedećih godinu dana, s obzirom da Milan Bandić više ne sudjeluje u vlasti u Saboru, da imamo bankrot ZET-a, odnosno holdinga, jer to bi se naravno moglo dogoditi. ZET je izdvojen sada, dakle on je samo u grupaciji holding i on je zapravo to je sve skuplje i organizirano zbog toga da bi mogao se ZET zadužiti, da bi mogao podići kredit, no jamac mu je grad Zagreb. ZET i onako se subvencionira iz gradskog proračuna za ovu uslugu javnog gradskog prijevoza. Mnoge od tih autobusnih linija su naravno nerentabilne, što je u redu, ali moramo pokriti i pružiti svim stanovnicima mogućnost da se njima koriste. Iznos koji se godišnje izdvaja iz gradskog proračuna za subvenciju javnog gradskog prijevoza je između 500 i 600 milijuna kuna. Tako da će grad samo na taj iznos, ukoliko će naravno moći, dodati ono što će biti potrebno kako bi ZET mogao plaćati kamate, odnosno kad krenu obaveze prema bankama od kuda je kredit došao. Što se tiče prihoda ZET-a, on je ove godine drastično pao zbog ovog što ste i sami spomenuli. Dakle, 65% su smanjeni prihodi ZET-u u prvih 6 mjeseci, dakle ponajviše zbog 3. odnosno 4. mjeseca, kada se i nije prometovalo u onom jednom dijelu. Sada će se opet to očito dogoditi u nekoj mjeri, tako da će ZET sve više i više ovisiti o gradu Zagrebu, no i kažem, i onako je to bio sustav spojenih posuda, tako da je grad pokrivao što je trebao do sada, tako će i morati u budućem. No, unatoč svemu tome i unatoč i ljubavnoj priči koja se provlači kroz cijelu ovu aferu oko ZET-a i Sljemenske žičare, unatoč svim mogućim aferama, unatoč i Kumeku kojeg je nedavno, evo, i sam Bandić došao biti samo pokazati se. Čini se da bi Bandić mogao dobiti sljedeći mandat, barem tako neki kažu, da bi sad kroz sljedećih 6 mjeseci ipak on mogao, neumoran, kako on sam kaže da jest, da bi se mogao potruditi da dobije taj 7. mandat. I upravo preksinoć kad je bilo u RTL-u na televiziji, otišao je sam pomoć gospođi, to je onaj njegov inače način i ponašanja i razlog zbog kojeg on i dobiva izbore. Mislite li da bi mogao dobiti on i 7. mandat? Da, Milan Bandić kao da je bio malo uspavan prve 3 godine ovog 6. mandata, čak i njegovi na terenu nisu... Molim? Možda je štedio snagu. Da, nisu radili baš niti na terenu svi njegovi vijećnici punom snagom. Sada su dobili svi naputke da se sve što se propustilo mora realizirati u sljedećih 6 mjeseci. Svaki park, svaka klupa, svaka lampa, sve će se to popraviti, sve će se to obnoviti. Milan Bandić će se slikati, svaki dan će obilaziti ljude, odgovarat će na pozive, sve moguće i nemoguće i naravno našim novcem će realizirati ponovno svoju kampanju. Ako ga neko sluša, ne samo zbog glasa, odnosno glasnica,
on ne zvuči kao netko tko je neumoran, zvuči prilično umorno. No ja mislim da je Zagreb umoran od Milana Bandića. Prvenstveno zbog toga što je on neuspješan gradonačelnik. Mi nemamo nikakve dokaze da je on lopov, da postoje nekakve pravomoćne, pa čak niti nepravomoćne presude o tome. No ono što možemo vidjeti i što mogu ja zaključiti, da je on osoba koja je davao jako puno obećanja, a malo je toga realizirao. I ta velika i ključna obećanja za one ključne probleme grada, a to recimo nije bila žičara, ni po čemu, a to su, na primjer, prometni problemi, gdje se svakodnevno svi gušimo u gužvama, tražimo parking i oko radnog mjesta gdje radimo i također kad se vraćamo kući pa kružimo oko svojih zgrada. Brojni su problemi u prometu. Tako je, brojni su problemi u prometu. Problemi u gospodarenju otpadom gdje nije bilo puno pomaka. U obrazovanju postoje neki rezultati, u socijalnoj politici to se ne može negirati, no grad infrastrukturno zaostaje i što se tiče samih pružanja usluga, a to je osnovna funkcija i holdinga, zaostaje i ne može se mjeriti sa Ljubljanom, sa Budimpeštom s kojima bi se mogli uspoređivati, jer su u našem okruženju po mnogo čemu smo bili slični i do sada, a oni su sada napredovali puno više u ovom periodu od nas. Stoga kažem da je Milan Bandić neuspješan gradonačelnik i ukoliko će on uspjeti ponovno uvjeriti ljude da će sva obećanja koja će ponovno dati ostvariti, ukoliko će mobilizirati svoje biračko tijelo kojem se on obraća, koje on zapošljava, kojima daje poslove, kojima dodjeljuje stanove, kojima daje po 100 kuna pomoći ili 300 kuna, što ne kažem da je nepotrebno, ali sve to skupa on predstavlja kao da on to daje, da su to Bandićevi stanovi, Bandićeve karte, Bandićeve fontane, novi tramvaj i tako dalje. Ne. To je sve imovina građana grada Zagreba, on je upravitelj iste i po meni vrlo, vrlo loš upravitelj, jer su brojni propusti učinjeni i sa tom samom imovinom. Propusti u smislu da napunimo blagajnu od iznajmljivanja te imovine, a s druge strane, evo sada je najnoviji prijedlog za sljedeću godinu da rasprodamo svo zlato i svu srebrninu, odnosno one najvrijednije velike parcele na kojima bi se mogao razvijati grad Zagreb i gdje bi se mogla stvoriti nova radna mjesta i zapravo novi centar grada, novi poslovni centar i nove mogućnosti. Dobro, to je modus operandi svih političara u Hrvatskoj, prodaje nešto da bi mogao vratiti dugove, odnosno kredite koje su uzimao zato što si mislio rješavati nekakve svoje megalomanske planove. Što je s vama? Vi idete naprijed sa svojom kandidaturom za gradonačelnika ili namjeravate podržati nekog drugog? Ima li nekakvog dogovora između oporbe? Koga će podržati? HDZ još nema kandidata, SDP još nema pojma, hoće li imati kandidata? Što je s vama? Ja sam se kandidirao, počeo sam svoju kampanju, radim nekoliko stvari paralelno. Prvo, kandidirao sam se zbog toga što ne vidim bilo koga drugog tko će ponuditi ono što sam ja pripremio. A to je rješenje za ključne gradske probleme. Stoga stvaram jedan tim ljudi s kojima radim vrlo konkretno po brojnim pitanjima, urgentnim problemima grada Zagreba, izaći ćemo s vrlo konkretnim rješenjima. Taj tim ljudi će biti spreman preuzeti, dakle, odgovornost za grad Zagreb i uspješnije upravljati i pružiti ljudima bolju kvalitetu života i kvalitetnije usluge. A to je ono što grad treba svojim građanima pružiti. Drugo, obilazim teren, obišao sam već nekoliko gradskih četvrti gdje dogovaram saveze sa pojedincima, sa manjim skupinama, bivšim i sadašnjim vijećnicima s kojima radim, dakle, mrežu koja je vrlo bitna da bi se cijeli grad mogao pokriti. Do sada sam obišao 3 gradske četvrti, do kraja ovog tjedna dolazim u Stenjevec, potom Gornji grad Medveščak i tim redom ću obići cijeli grad. I treće, naravno, paralelno se radi na marketingu, radi se na prezentaciji svega toga skupa, no otvoren sam i za razgovore. Trenutno u oporbi, na razini skupštine postoje razgovori koji traju već nekoliko tjedana gdje mi razmatramo što je najbolji način i koji je najbolji model za izaći na lokalne izbore i ostvariti osnovne ciljeve. Ali prvi cilj govorimo o oporbi koja je, tako reći, centar lijevo. Tako.
Dakle, to je oporba koja je do sada surađivala na razini gradske skupštine. Prvi cilj je smijeniti Milana Bandića, da tu dođe do promjene, jer smatramo da je to ključno mjesto da bi se uopće nešto moglo promijeniti i provoditi drugačije. Drugo je osvojiti većinu na razini gradske skupštine. A treća je paralelno pripremiti tim ljudi koji je sposoban odgovorno, strateški i planski upravljati gradom, a ne stihijski kao do sada. Time ćemo moći ponuditi Zagrepčanima nešto više nego što im u kontinuitetu nudi Milan Bandić. Komentar kolega koji kažu da je ljevica u Zagrebu centar lijevo, da je pobjeđivao samo kad ga je Bandić vodio, to znači morate naći mi ćemo vrati Bandića sebi. Mi smo donijeli nekoliko odluka koje smatram zrelima, koje smatram da ćemo prevenirati nekakve mogućnosti za pogreške koje su bile donesene prije. Dakle, Anka Mrak-Taritaš podsjećam, 2017. kada je ušla u drugi krug, nije dobila potporu ostalih oporbenih političara. Da je dobila potporu, ona bi bila gradonačelnica grada Zagreba. Mi smo sada dogovorili da ćemo u drugom krugu svi stati iza onog od nas koji će tamo proći na Megdan Milanu Bandiću ili eventualno kandidatu HDZ-a ili neke druge stranke. S druge strane smo dogovorili da ćemo napraviti istraživanje, što smo već i komunicirali sad u medijima, istraživanje iz kojeg ćemo zaključiti koji je najbolji model izlaska na lokalne izbore da ostvarimo one ciljeve koje sam prije naveo. Da li je to jedna lista i jedan kandidat ili je to više kandidata i više lista. Dakle, tu gledamo i ulazak u drugi krug, odnosno kako pobijediti u drugom krugu, a istovremeno osvojiti većinu i u gradskoj skupštini. Kada dobijemo takvo istraživanje koje će biti ozbiljno i relevantno, a za grad Zagreb istraživanja nemamo više od 3,5 godine, onda ćemo ići sa zaključcima i također ćemo razgovarati hoćemo li eventualno stvarati tim i stati iza jedne osobe i napraviti neke dakle, ustupke, da tako kažem, kako bismo ostvarili te osnovne ciljeve. Ja sam spreman na taj način djelovati, no do tada ću nastaviti raditi svoj posao kao što sam ga opisao. Smatram da otvaram afere, istovremeno počinjem nuditi rješenja i to će biti moj put u sljedećem periodu. Ok, hvala vam puno na gostovanju i nadamo se da ćete uspjeti napokon nakon 24 godine, evo skoro vlasti, skinuti Milana Bandića. Hvala lijepa. Pa ja se nadam isto da je konačno dosta svima, ne samo Milana Bandića, nego naprosto toga da je ovo kraj Milana Bandića, da je to početak kraja, to se priča već 10 godina. Ja ću sigurno dati obol tome da stvarno to i doživimo u svibnju 2021. godine, jer smatram da je to izuzetno važno za razvoj grada Zagreba i za uopće budućnost ovoga grada. Jer sada kao da stagniramo, kao da stojimo na mjestu, a to znači zapravo da postupno propadamo. Hvala vam puno. Hvala lijepo i vama.